Danas se udajem. Apsolutno ne. Ali htjeli ste još videa Day in my life na brodu, pa evo. Dobar dan, danas imamo probu. Piše da sad idem na costume fitting, što je postavljanje kostima na sebe. Idemo u kazalište upravo. Idete s nama. U zadnje vrijeme imam osjećaj kao da živim u kazalištu. Mislim, živim u kabini koja je 5 minuta udaljena od kazališta. Tako da na brodu nema izlike, bila je gužva do posla, kasnila sam. Što je zapravo super jer u ovom poslu, kuća, posao, kuća je 5 minuta udaljenosti. Mislim, to je dobra stvar, ali nekad je i loša. Jer se trebaš naučiti odvojiti mentalno granicu između posla i kuće. Odnosno rada i odmaranja. Često to znači nakon dugih sati proba, navečer otići u bar za posadu i družiti se s ljudima. Naravno, istim ljudima s kojima si radila cijeli dan, a često i drugim ljudima s broda. Naravno posadom, s gostima se ne smijemo družiti. Kad smo već kod kostima, ovi kostimi su bili next level i nikad ne znaš šta ćete čekati što se tiče showa i kostima. Što je malo riskantno jer zapravo kompanija bira kako ćeš ti izgledati na pozornici. Ali eto, moraš im vjerovati čak i za lude showove. Ovo je bio jedan od prvih šova koje smo stavljali na noge. Na ovom brodu ih imamo 7 različitih. Tako da mi pjevači imamo stvarno puno toga za učiti. Pogotovo kad su 2 šova od tih 7 na njemačkom jeziku. Ali da skratim, nikad nije dosadno. Popodne smo imali drill, trening za posadu. A vama hvala što ste gledali video.